Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Još jedan vikend je pred nama posvećen kulturi. Ovoga puta u emisiji Rikult razgovaramo s jednim od najboljih hrvatskih pijanista. Upravo se vratio iz Zagreba gdje je promovirao dupli nosač zvuka posvećen listu, gospodin Goran Filipec. Gorane, zapravo kolege smo, pa dobrodošao. Hvala, hvala. Na samom početku, evo, vratio si se iz Zagreba, kako je bilo? U međuvremenu si prije Zagreba isti nosač zvuka promovirao i u riječkom Hanjka Ivana Plemenitog Zajca. Tako je. Promocija se znači držala 17.6. na velikoj sceni HNK, nakon čega je CD predstavljen u fojeu kazališta od strane gospođe Bosiljke Perić-Kempf, koja je ujedno i autor teksta knjižice same ploče. Promocija je prošla jako dobro, mislim da je bila solidno medijski popraćena i evo, ja sam se tim projektom relativno zadovoljan. Franz Liszt, zašto? Pa, naravno, zbog 200. obljetnice rođenja. Prošla godina je bila, dakle, u znaku Franza Liszta. Prošla godina, 2011. bila je 200. obljetnica Listovog rođenja. I ovaj CD je zapravo trebao po planu izaći 2011. godine, ali kako, evo, zbog niza možda nespretnih okolnosti izašao nešto kasnije, dakle u 2012. on nosi naslov Odjece Listove obljetnice. Na početku sam rekla da si jedan od najboljih hrvatskih pijanista. To nisu moje riječi, nego riječi brojnih kritičara i kolega i stručnjaka, pa kako to utječe na tebe? Je li ti to stvara nekakvo breme odgovornosti ili ti daje vjetar u leđa? Pa ovako, Hrvatska je jako mala zemlja i biti najbolji ili ne najbolji pijanista u Hrvatskoj ne znači previše, nažalost, u svijetu. Ali mnogi te uspoređuju sa Pogorelićem i mnogi čak kažu da si bolji od njega. Pa ja takve stvari ne bih komentirao. Mislim da tu nema puno nekih paralela između gospodina Ive Pogorelića i mene, po mom nekom sudu. Ako ih netko vidi, to je možda njegovo subjektivno mišljenje, ali to ja mislim da je suvišno komentirati pretjerano, evo, nešto u tom smislu. A što je znači sa ovim pohvalama? Pa pohvale su meni jako drage, meni se jako sviđa, meni je jako drago ukoliko naša javnost ima takvo mišljenje o meni. Međutim, uvijek mi je naravno draže čuti suvislu kritiku, bila ona pozitivna ili negativna, nego nesuvislu. Često se dešava da ja, i ne samo ja, nego i svi drugi muzičari dobivamo i pohvale koje su nesuvisle. I takve pohvale same po sebi nam naravno ne znače puno. Znači nam pohvale koje su osnovane na nekakvim realnim stvarima. Koncertni ste majstor koji, evo, više se zadržava na ovim, odnosno ne više, nego zadržao si se na klasičnim dijelima, na onom klasičnom koncertnom izvođenju dijela. Zašto ne u nekakve showbiz vode poput Maksima Mrvice, Ane Rusner? Pa ima više razloga. Mislim da ne mora svako sve raditi. Ne? Svatko ima svoje područje djelovanja i mislim da je to sasvim u redu. Je li to teži put do uspjeha? Pa ne znam da li je teži, ali to je moj put. Ja sam taj put izabrao, nisam imao nikad interesa bacati se u neke, evo, tako kako kažeš, komercijalnije ili popularnije, recimo, vode. I ja se u svojoj koži vrlo dobro osjećam i već prema svojoj zapravo odluci koju sam donio i prema zapravo, to nije niti racionalna odluka, nego je to jednostavno stvar koja mene interesira, dakle to je nešto što je usklađeno sa mojim interesima. Riječanin si koji u Rijeci ne boravi jako često, najviše si u inozemstvu, nedavno si bio u Rusiji, evo nakon našeg razgovora ideš za Pariz. Vrijedi li za tebe ona izreka da su hrvatski umjetnici priznatiji u inozemstvu nego u Hrvatskoj? Pa ne bih rekao. Ne bih rekao, čak obratno bih rekao. Mislim da su hrvatski umjetnici priznatiji u Hrvatskoj nego što su u inozemstvu. Mislim da bez obzira na složenu situaciju u kojoj se nalazimo, svi recimo i lošu ekonomsku situaciju u državi i tako dalje i općenito
pomanjkanja kulturne politike i tako i cijelog niza drugih problema, recimo, s kojima se susreću muzičari i umjetnici općenito. Mislim da hrvatski, ovi aktivni, recimo, muzičari ipak imaju nekih mogućnosti za rad i nekog prostora za rad koji, to mislim da nije toliko loš. Mediji o tebi izvještavaju prilično opširno. Nakon tvojih koncerata imali smo evo prigode u medijima nakon tvoje promocije u HNK Ivana Plemenitog Zajca pročitati odlične kritike ne samo u Riječkom dnevniku nego i u ostalim medijima. Koliko su prema tvom mišljenju mediji, ali i Hrvati kulturno obrazovani, odnosno senzibilizirani za teme iz kulture? Pa ja mislim da javnost nije posebno senzibilizirana, ali to nije samo kod nas slučaj. To je općenito neki svjetski trend, ja bih rekao. Općenito mislim da se cijeli svijet zapravo susreće sa jednom dubokom komercijalizacijom, sa nedostatkom, možda rekao bi, prave kulture u onom nekom pozitivnom smislu. Tako da to nije ništa evo novo i ništa neprisutno recimo u nekim drugim sredinama. Jedino evo to kao što kažem, Hrvatska je mala zemlja i zemlja sa vrlo jednim malim građanskim slojem zapravo. I to je možda razlog zbog kog je evo i sama kultura i općenito senzibilnost ljudi prema kulturnim zbivanjima i tako dalje možda dosta slaba recimo. Riječko sveučilište uskoro bi moglo stati uz bok svjetskim sveučilištima, barem što se tiče pitanja kulture. Mislim da je svima poznato da mi kao sveučilište već petu godinu razvijamo strategiju, učimo se naravno i strateški funkcionirati, ali i odgovoriti kroz strategiju na sve one obveze koje jedno moderno sveučilište mora ostvariti, dakle ne samo obvezu održavanja nastave i istraživanja, nego utjecaj na razvoj zajednice. Jedno ozbiljno istraživanje koje je zapravo bilo inicijator nastavka suradnje, budući da je pokazalo da su neki pokazatelji iz studentske kulture pa na neki način dosta substandardni i zabrinjavajući i da moramo stvar dignuti na najvišu razinu, znači na direktno komuniciranje sa sveučilištem i rektoratom. Razvoj studentske kulture započet će opširnim istraživanjem o stvarnoj slici studentskih potreba koje je već započelo. Istraživanje je već ono što se kaže u fizičkom dijelu provedeno, podaci su prikupljeni, oni se obrađuju. Dakle, čim ih mi na neki način prikupimo i dovedemo u formu koja bi bila prezentabilna, prezentirat ćemo ih javnosti i organizirati javni panel. Radi se o instituciji koja će biti smještena na različitim lokacijama, dostupna svima. Radi se zapravo više o jednoj instituciji koja bi bila smještena i na kampus, ali i po mjestima, da kažemo, grada, znači da li će to biti Pala, Hartera i tako dalje. Dakle, želimo jednu instituciju koja će koordinirati studentske aktivnosti i kulturu, znači u najširem mogućem smislu. Rezultati opsežna istraživanja znati će se u lipnju, kada kreće realizacija projekta. Kada izlaziš na pozornicu, kolika je evo doza treme i možda iščekivanja kada nastupaš pred domaćom publikom u odnosu na publiku u inozemstvu? Pa za mene to isto. Za mene isto. Jer ono što je osnovno za svakog muzičara kad se nalazi na sceni je njegov kontakt sa samom muzikom. Dakle, naravno da tu igra ulogu i kontakt sa publikom. Naravno, ima možda rekao bi nekih zemalja i sredina gdje mi je ugodnije svirati, gdje bi manje ugodno, ali to je sad drugo pitanje. Ja se kao muzičar kad izlazim na scenu više koncentriram na svoj kontakt i komunikaciju sa samom muzikom preko koje zapravo ja komuniciram i sa publikom. Ne, mislim da je za muzičara ipak komunikacija sa muzikom i sa instrumentom glavna stvar kad se nalazi na sceni. Koje dijela najviše voliš svirati?
Evo, mene osobno na tvojoj promociji u Zajcu oduševio je Mefisto. Nekoga drugog možda nešto, neki drugi stavak ili neće drugo dijelo, a što je tebi omiljeno? Pa, evo, lista sam ja dosta svirao u životu i zato je evo i nastala ta ploča između ostalog. List mi je svakako drag kompozitor i on je pijanistički vrlo zahtjevan kao što je opće poznato i vrlo briljantan i tako dalje i dosta sam se njim bavio i to je nešto što imam na svom repertoaru i što volim. Ali rekao bi da inače preferiram repertoar romantizma općenito, znači i Schumana i Chopina i Schuberta. Dobro, Schubert još jednom nogom, recimo, u klasici. I klasiku, naravno, Beethovena, bez Beethovena bilo bi teško, naravno, i tako. Nisam pretjerano sklon nekoj suvremenoj muzici, muzici 21. stoljeća ili muzici, recimo, druge polovice 20. stoljeća. U nekim kritikama, odnosno konkretno evo u ovoj knjižici, piše da si pijanista žestoke ekspresivnosti, zanimljive osobnosti na pozornici i oni koji će doći na tvoj koncert mogu primijetiti da nisi pijanista koji se previše razbacuje nekakvim pod navodnicima koreografijama za klavirom. Što općenito misliš o pijanistima koji nisu toliko suzdržani, odnosno koji puštaju da ta ekspresija ide iz ruku prema tipkama, a ne da cijelo tijelo, ne kažemo, pleše oko klavira? Pa čujte, svi smo različiti. Čovjek nema, svaki čovjek je individuum za sebe i on funkcionira na sebi jedinstven način. I prema tome u muzici je ista takva stvar. Ja recimo nisam, ne da nisam sklon, jer to nije nikakva vanjska, kako da kažem, vanjski želja, neka izvanjska želja da se nešto specijalno pokaže, nego je to naprosto rezultat mog rada i on mog osjećaja za to što ja radim. Ukoliko neko je možda teatralni, možda kao ličnost, recimo drugačiji u svom, u svom muziciranju, eto, njegovo muziciranje još prate nekakve dodatne, da tako kažemo, kretnje ili nešto ovako, onda je to sasvim u redu ukoliko je to iskreno i ukoliko to zaista dolazi od njega, a to nije nešto što je, recimo, umjetno i ciljano napravljeno samo da bi se publika impresionirala ili nešto ovako. Za one koji te ne poznaju, vrlo rano si se istaknuo kao vrsni pijanista. Pa možda evo ukratko nekakvih par crtica kad si se prvi put susreo s klavirom, kad su bili nekakvi tvoji prvi koncerti? Da, moji prvi koncert su bili još za vrijeme mog pohađanja muzičke škole u Rijeci, znači škole Ivana Matića Ronjgova. I tad sam već evo nastupio na školskim koncertima i gostovanjima u Zagrebu i Osijeku, ne znam gdje smo još putovali tad sa školom, kao u sklopu ovih razmjena učenika. A prvi put sam se s klavirom susreo, odnosno počeo sam svirati klavir sa nekih 9 godina. I to u startu privatno. I to se desilo tako sasvim slučajno na prijedlog moje mame koja je tako, meni potpuno neobavezno to ponudila kao jednu ovako mogućnost. I ja sam to jako brzo zavolio i već par godina nakon toga, nakon što sam krenuo u muzičku školu, na neki način sam znao da će mi to biti profesija. 81. godište si, mlad si, tko su ti uzori? Imaš li uzore u životu? Jesu li to pijanisti ili su to skladatelji? Da, teško je reći. Da, to je dobro pitanje. Da li su pijanisti ili skladatelji? Pa susrećem se sa dosta ljudi koji me inspiriraju, koji mi daju u komunikaciji s kojima dobivam neke nove ideje, koji mi otvaraju neka nova razmišljanja. I to je ono što je najbitnije. Naravno, to su u tom slučaju pijanisti, to su živući ljudi koji su prisutni na koncertnim scenama.
Sad ne bi ovdje nikoga možda posebno izdvajao, jer mogu reći jednostavno da imam nekoliko ljudi s kojima sam u kontaktu i kojima sviram i koji su mi vrlo zanimljivi, koji mi uvijek otvaraju neke nove ideje, neke nove mogućnosti. Sudeći prema najavama organizatora, Ljeto na Ljetnoj bit će hit ove godine. Najveća je promjena to što se kompletan filmski program i manji koncerti sele na malu scenu Ljetne pozornice, što znači da bi ona trebala biti, tako rekuć, svakodnevnica. Htjeli bismo napraviti jedan ambijent u kojem će se gledatelji, slušatelji, ljudi lijepo osjećati, gdje će željeti provoditi svoje večeri. A večeri će biti neopisivo bogate glazbom, filmom, scenskim prizorima. Petkom i subotom uglavnom to će biti glazbeni programi posvećeni retropatiji, zato se prvi program koji otvara foaje zove retropatija, a nakon toga i razne druge teme koje su vezane uz Opatiju, ali ne samo Opatiju, nego uopće u svijet u vrijeme 60-ih, 70-ih i 80-ih. Kabare Krletka guslač na krovu, sve ćemo te mjuzikle gledati ovog ljeta na Ljetnoj uz jednu predpremijeru. Ekipa koja je u teatru Exit radila one triumfalne, rekao bih, kauboje, sad je napravila novu predstavu, dakle isti tim umjetnički, ono što je vrlo zanimljivo, nije još bila premijera pa nema niti naslov, tako da ne možemo najaviti naslovom, ali ono što mogu jamčiti je da će to biti još jedan veliki uspjeh Exita i jedna predstava barem jednako zabavna kao kauboje. A mala pozornica vraća se starim korijenima i predstavlja će foaje. Ona je vrlo malo živjela kao disko koje je još Petar Nikolac htio napraviti, međutim s obzirom na vrijeme kada se to odvija i stanovništvo koje od uvijek u Opatiji u vrijeme ljeta bilo, to su gosti koji žele spavati noću, to naravno nije zaživjelo. Naši će programi biti do 12 sati i mislim da će pokrivati sve ono što bi trebalo pokriti za tu nekakvu večernju ljetnu ponudu. Na velikoj će se pozornici tako moći odvijati sve tehničke pripreme, ali to više neće biti besplatno. Festival Opatija ima svoj proračun i svi koji žele nastupiti na velikoj ili maloj ljetnoj pozornici morat će podmiriti režijske troškove. Režijske troškove, struja, voda, čišćenje, osiguranje, plaketiranje i cijena za malu ljetnu pozornicu je 5000 kuna režije, a za veliku 10.000 kuna. Ukoliko neko ne podmiri te troškove, onda grad iz proračuna mora refundirati te troškove Festivalu Opatija. Uz pregršt američkih i europskih igranih i animiranih filmova, foaje će glazbom zakoračiti u vrijeme od 58. do 85. godine. Na Ljetnoj će nastupiti i Maksim Mrvica, Indeksi i Prijatelji te tri hrvatske dive, Gabi Novak, Radojka Šverko i Tereza Kesovija. Ranije se spomenuo razdoblje koje te osobito nadahnjuje, razdoblje romantizma, spomenuo si Baha, spomenuo si evo tu je list, skladatelji koji više nisu među nama, ali njihova glazba živi. Da. Sada si evo rekao za pijaniste koji su trenutno aktualni, a što je sa suvremenim skladateljima ili poput evo predsjednika Josipovića? Jesi li svirao njegova djela? Ne, nisam nikada, ne. Jesi li slušao? Gospodina Josipovića nikada nisam. Imao sam prilike čuti, sjećam se neka manja djela za klavir pisana, to su bili neki, da li studentski ili školski dani, ne sjećam se, ali znam da je baš, tad gospodin Josipović još nije bio predsjednik, naravno, i znam da je neka od njegovih skladbi bila zadana na jednom natjecanju u Hrvatskoj, znam da su ju svi učili, vježbali i tako dalje, tako da se sjećam evo nešto iz tog vremena. Iz opravdanih razloga neću te pitati, dopada ti se možda njegov način pisanja ili skladanja? Pa ne mogu reći jer nisam dovoljno upoznat sa njim, zaista. Evo, to što sam čuo, to su bile neke minijature za klavir koje su bile vrlo simpatične ovako, ali sad da sam ozbiljnije recimo upoznat, s time naravno imao bi nešto više za reći. I prije nego to iscuri u javnost, evo možda danas ekskluzivno možemo najaviti, za iduću kazališnu sezonu HNK Ivana Plemenitog Zajca ostvario si dogovor, suradnju s orkestrom Riječkog HNK. Da, pa dobro, to je tako, to je u februaru iduće godine, ali to nije neka, ja mislim, spektakularna novost, toga je bilo i prije i biti će, ja se nadam, još u budućnosti. Ja bi možda
ono što bi, mislim da je interesantnije da sad najavim, evo sad na snimanje za francusku nacionalnu televiziju koju imam sada 19.6. jedan koncert u Normandiji kojim opet prezentiram ovaj CD i još cijeli niz projekata, evo što imam ovo ljeto i na jesen i Budimpeštu i opet Francusku i eto. Probijaš li se samo inozemstvu ili imaš jedan tim koji ti sve to omogućuje? Imao sam dosta loših iskustava sa međunarodnim agenturama. Općenito govorim, to jest konkretno govorim o nekoliko agencija iz Sjedinjenih Američkih Država s kojima sam imao ugovore i koji nisu nikada ništa za mene napravili konkretno. Tako da i za sada radim sam, još nisam našao adekvatnog agenta koji bi na jedan solidan način radio za mene i vidio u tome interes za sebe, naravno. Prema tome, svi kontakti koje imam i međunarodni i domaći su zapravo moji kontakti direktno. Koliko je to za tebe zahtjevno s obzirom da se moraš pripremati za recitale, natjecanja, a s druge strane raditi onaj dio koji što se tiče menadžera i PR djelatnika oduzima jako, jako puno vremena i energije? Pa s jedne strane to jeste zahtjevnije zato jer oduzima vrijeme. Oduzima vrijeme i oduzima na neki način dio nekog mentalnog prostora čovjeka koji bi možda ja kao muzičar rađe posvetio nečem drugome nego tome. Međutim, po mom sudu direktni kontakti su uvijek najbolji kontakti. Kontakti preko posrednika, preko agenata, preko bilo kakvih posrednika. Mislim da su uvijek slabi, da su to kontakti koji lakše pucaju. I na kraju krajeva, i kad imate posrednika, onda uvijek... Manja je zarada. Ma nije stvar samo zarade, nego stvar toga da vi uvijek ste, da neki način umjetnik dužni posredniku svom davati sve one informacije koje će onda prosljeđivati dalje, a ovako jednostavno te informacije vi direktno dajete ljudima s kojima radite. Eto. Sad ćemo se opet vratiti malo u onaj dio vezan uz tvoju izvedbu za klavirom. Postoji li možda neka djela koja su ti izuzetno draga, koja se malo sviraju u Hrvatskoj, odnosno možda djela koje ni sam nisi svirao, a volio bi negdje predstaviti? Jo, ima jako puno literature koju nisam svirao, koju bi volio svirati, da. I to sigurno imam, evo sad mi se tako čini, sigurno 5 godina još posla da bi naučio sva ta djela literature koje bi volio staviti sebi na repertoar. Nakon tih 5 godina imati ću vjerojatno nove ideje, pa će to biti idućih 5 godina, jer to je proces koji se nikad ne završava. Ne? Dok živimo, radimo i dok radimo, napredujemo i kako napredujemo, javljaju nam se novi interesi i naši se kriteriji uopće povisuju. Prema tome, to je jedna stvar koja, to je jedan kontinuitet koji nema završetka. Ne? Nečeg što mi je posebno drago, što se malo svira u Hrvatskoj, pa teško mi je sad reći. U Hrvatskoj inače ima puno stvari koje se malo sviraju iz klavirske literature. Što općenito misliš o tome da pružamo li mi, evo, govorimo o gradu u kojemu ti živiš, u kojemu nisi, nažalost, često, ali pružaju li se Riječanima prilike poslušati dobar klavirski koncert? Znači, u Rijeci postoji veliki problem što je koncertna sezona u Rijeci zapravo nestala, odnosno svedena je na nekakav minimum koji više ne zadovoljava ništa. Dakle, to više niti nije recimo koncertna sezona, jer koncertna sezona je jedna stvar koja ima kontinuitet određeni, dakle, koncerti koji se odvijaju u određenim intervalima koji ne smiju biti 3 mjeseca, na primjer. Tako da mislim da je što se tiče komorne muzike, što se tiče koncertne sezone, općenito znači solista i komornih ansambala i tako dalje, u Rijeci dosta problematična, nažalost, situacija, jer Rijeka nema trenutno niti prostor adekvatan za takve stvari, nema niti klavir adekvatan. Kao što znamo, klavir koji je u Guvernerovoj palači nije u najboljem stanju, isto tako sama dvorana nije u najboljem stanju zbog sanacije poda i tako dalje, koja je bila zapravo jedini prostor adekvatan za takve stvari, a isto već i takva kakva je bila, kad je bila u boljem stanju, nije bila optimalni prostor. Jer muzejski prostor je, po mom mišljenju, jedan prostor koji je
neću reći mrtav, ali to muzejski muzej nikad ne može biti mjesto gdje se dešavaju žive stvari, odnosno mjesto događaja. Mislim da su koncertne dvorane za to puno, puno prikladnije, naravno, i kazalište, naravno, samo po sebi je isto dobar prostor, jer to je prostor koji živi od upravo tih nekakvih aktivnosti koji su, naravno, i socijalne, jer svaki koncert je i društveni događaj, nije samo stvar koncerta, stvar je odlaska na koncert, i druženja, i susreta, i dakle ima i before i after, i sve tu, dakle, sve tu igra ulogu, što recimo u jednom prostoru muzeja, naravno, nije moguće ostvariti na, recimo, najbolji način. S obzirom evo na tvoje učestala putovanja, svakodnevna vježbanja, koliko ti privatni život pati? I pati li uopće? Pa ja ne osjećam da patim, općenito. Ne osjećam da patim, ne osjećam život, privatni život, ne bih rekao da mi pati, ne. Mislim da je sve stvar jednostavno prioriteta, izbora prioriteta u životu čovjeka. Dakle, u jednoj fazi života imate možda jedne prioritete, u nekoj drugi imaš neke druge prioritete i naravno da se prema tome što smatraš bitnim, orijentiraš i organiziraš i stavljaš težište na ono što smatraš da je u tom času bitnije raditi. Osim koncertnih dvorana diljem Europe, ali i diljem svijeta, zatim kazališta, svirao si u ambijentima poput Kneževog dvora u Dubrovniku. Možeš li izdvojiti možda neki koncertni prostor, prostor gdje si održao koncert da je posebniji, možda da ti je bio izazovniji, ili možda da uopće nije bio prilagođen koncertu kojega si trebao držati? Kakve su to poteškoće na koje znaš naići? Pa, desilo mi se, recimo, baš sad kad spominješ evo Knežev dvor, to je jedan jako ugodan prostor. Knežev dvor je jedan krasan prostor, jako ugodan zaista za sviranje i jedan komorni prostor zapravo, tako gdje je jedna fina komunikacija s publikom i znači, vrlo ugodan prostor. A što se tiče, recimo, neugodnih, teških situacija, one su obično vezane za instrumente, nažalost, jer se čovjek nađe u svakakvim situacijama. Naravno, u Europi je situacija s instrumentima puno bolja, međutim, jednom sam svirao u Argentini, u jednom gradu koji neću sad imenovati, jer će svi znati o čem se radi. Nije Buenos Aires. Gdje sam naišao u jednom, inače, prekrasnom teatru koji je bio friško renoviran, jedan odličan prostor zaista, na jedan klavir koji je bio star jedno 40 godina, nije ličio na ništa. Evo, možda je to, recimo, najgora situacija po pitanju instrumenta na koju sam naišao u ovim svojim, evo, kretanjima i koncertima. Proljetni vjetar, mlad, sunčeve tanke strelice, probodaše lišće, i grančice, i stabla, čitava se šuma zanjiha, zasja. Riječke su osnovnoškolke pjesmom o proljeću otvorile šesti po redu sajam cvijeća. Pa evo, drago nam je da je osvanulo proljeće i da nam je donijelo ovako prekrasno vrijeme. Pa evo, mi se nadamo da je to i zbog nas i zbog ovih prekrasnih proizvođača koji su donijeli izuzetno prekrasno cvijeće. Ove godine je naročito dobro, iako je zima bila oštra, ali sadnice su prelijepe i raznovrsne. Mislim da smo stvorili stvarno jednu manifestaciju koja sinergijski djeluje na jednom prekrasnom proizvodu koji se zove cvijeće. Čineći naše okruženje ljepše, čineći grad turistički atraktivniji. A u mnoštvu balkonskog, ukrasnog, ljekovitog i sobnog cvijeća, te raznolikih sadnica, svako je mogao pronaći nešto za sebe. Evo vidite, suncokret, hibiskus. Kako vam se čini ovaj cvjetni sam? Pa super, ja cvijeće volim i ne mogu se nagledat koliko je toga. Vidim da je kombinacija i hrane i cvijeća. Ja obožavam cvijeće, meni je uvijek drago. Što posjetitelje najviše interesira? Pa recimo možda ove pelargonije, zonalke, stojeće. Mi smo vam donesli malo sira s bodulije, imamo opći sir i to imamo obični opći sir, sir sa ružmarinom, zeleni bodul, crni bodul.
Rapsodija okusa, mirisa i boja oduševila je veliki broj posjetitelja, stoga pred vama je još nekoliko dana da dođete i sami se uvjerite. Ovo je nešto veličanstveno za Rijeku. Cvjetna priča, topla meka, tad miriše cijela Rijeka. S obzirom da smo ograničeni vremenom, moramo malo i kratiti ovaj razgovor. Ja u ruci, evo, pozvat ću sve gledatelje da potraže ovaj nosač zvuka, dupli je nosač zvuka. Tko je sve radio na njemu? Kako si me poznao? Pa baš i ne mnogo ljudi. Da. Pa ja bih rekao prvo par stvari još o ovom CD-u, znam da smo kratki s vremenom. Da. CD je inače financiran u cijelosti, produkcija ovog CD-a je financirana od Talijanske unije, odnosno od Talijanskog univerziteta u Trstu, Università Popolare di Trieste, koji su mi snimili ovu ploču zapravo povodom nagrade koju sam osvojio još pred nekih 7-8 godina, nagrade promocija na natjecanju Istre Nobilisima. Na CD-u su radili dizajner Damir Bralić iz Zagreba, inače porijeklom iz Rijeke. Gospođa Bosiljka Kempf je dakle radila tekst knjižice CD-a. Koji je više jezičan, kako vidim? Tako je, preveli smo ga na 5 jezika jer naravno smatrali smo da je bitno da to ipak bude adekvatno napravljeno i da se CD međunarodno distribuira. Osim toga, snimanje je rađeno znači u Faciolijevoj koncertnoj dvorani u Italiji, koja je odmah vezana za samu tvornicu klavira, poznatu tvornicu klavira Facioli, inače izvrsnih klavira. I snimatelji su bili studija Mateo Costa, koji je inače vrlo, vrlo, vrlo dobar i poznat studija u Italiji. Evo, CD se inače za sada u Hrvatskoj nalazi u prodaji u dućanu Klasika i Jazz u Zagrebu, Aquarius Rekordca. U Rijeci još nije u specijaliziranim dućanima, međutim, dostupan je na blagajni riječkog HNK. Dakle, na blagajni kazališta, a i dostupan je evo od pred par dana na internetu, dakle preko svih, na svim većim web shopovima kao što su Amazon, CD Universe, CD Baby i čak na mojoj evo web stranici. Tako da, evo, to su neke osnovne informacije. Evo, Isam, ne mogu ni primijetiti, znači ti si producirao sve ovo, odnosno ti si, kako ćemo reći, zapravo uzeo si sva prava sebi, nema tu... Tako, ja sam izdavač ovog CD-a, tako je. CD je financiran od strane Talijanske unije, a ja sam izdavač u Hrvatskoj, evo samim time su sva prava još uvijek u mojim rukama da, za ovu ploču. Evo na kraju ostane možda pozvati sve Riječane. Gdje te možemo, s obzirom da se stalno na putu koncentriraš doista svugdje po svijetu, u nekakvoj bliskoj budućnosti, možemo li govoriti negdje u srpnju ili kolovozu, jesi li negdje evo, u našoj blizini, u Hrvatskoj ili tu negdje bliže, gdje te možemo čuti? U kolovozu, sad ne mogu vam reći točno datum, mislim da je to 17. ako se ne varam 8. Trebao bi napraviti jednu promociju iste ove ploče u Poreču u Frazijevoj bazilici. I to je, koliko znam, to od mojih aktivnosti evo, vezanih za ove obližnje prostore i za samu ovu ploču. Gorane, hvala ti na gostovanju u našoj emisiji. Ja ću svakako pozvati evo, sve gledatelje da si priušte ovaj dupli nosač zvuka i da uživaju u klasičnoj glazbi. Je, hvala i tebi. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bio ovo je još jedan Rikult. Naš gost bio je poznati hrvatski pijanista Goran Filipec. Lijep pozdrav i doviđenja.